Izmjeno ekipi Trajala iz igre izašao igrač sa brojem 23, Savić Igor, umjesto njega igrač sa brojem 7, Vesić Uroš. Izmjena u ekipi Trajala, iz igre iza Zidrić sa brojem 77, Pavelić Predrag, gol za Zidrić sa brojem 87, Punuševac Trabzon. Još jedna izmjena, izlazi igrač sa brojem 11, Radivojević Mitar, a ulazi igrač sa brojem 8, Jović Ognjen. Izmjena u ekipi Mačve, iz igre izlazi igrač sa brojem 7, Ristić Petar, ulazi igrač sa brojem 6, Jović Marko. Rašković Uroš, ulazi igrač sa brojem 99, Dobrosavljević Adrian.
Izmene u ekipi Mače, iz igre izlaz igrač sa brojem 22, Radunović Pavle, ulaz igrač sa brojem 17, Bašić Igor.